Nezadovoljni svojim životom, mijenjamo vrijeme za godine i plaćom bezgriješne bebe, rađamo nove uspomene, ukopavamo stare maštarije. Trag za nama svud ostaje, pa i ako put jednosmeran je. Vrijeme nas ne sustiže, sve ostaje gdje bilo je. Samo čovjek putuje, nekad kruži ili gubi se, pa se vrati, ali nestaje, tijelo polako odumire, ali u duši to rađa se. Sjećanje zaboravlja se, ali događa se, živo je. Tajna smrti za mudrost je. Tijelo i duša zamijeniše se.